Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobro nam došli u Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, ovo su vijesti koje donosimo u nastavku. Europski projekti mijenjaju lice Požeško-slavonske županije. Ministar Erlić posjetio Požešku kuću i najavio nova ulaganja kroz projekte Europske unije. Više od 850 tisuća eura za tehničku dokumentaciju za projekte u području digitalne transformacije i zelene tranzicije u Virovitičko-podravskoj županiji. Općine i gradovi će se informatizirati, a među ostalim izradit će se i dokumentacija za gradnju škola. Sve češće prijevare na internetskim društvenim mrežama. Kako ih izbjeći i kome prijaviti nepravilnosti, doznajemo u razgovoru s policijom. Ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije Šime Erlić prošli je tjedan posjetio Požeško-slavonsku županiju. Obišao je među ostalim i Požešku kuću. Interpretacijski je to centar koji je završen u sklopu projekta Požeške bolte, a realiziran je sredstvima Europske unije. Iz ministarstva kažu, važan je to projekt koji mijenja imidž grada, ali i daje pozitivan podstrek svima onima koji se razvojem bave. Na sastanku s gradonačelnicima i načelnicima općina te predstavnicima županijskih institucija razgovaralo se među ostalim i o projektima koji se planiraju u budućnosti. Samo kroz ITU mehanizam u Požegu stiže 18 milijuna eura. Posjet Požeškoj kući kao podrška regionalnom razvoju toga dijela Hrvatske. Ministar Šime Erlić pri obilasku ovog projekta istaknuo je njegovu važnost kao i ostalih projekata realiziranih sredstvima Europske unije. Vidimo da su europski fondovi uistinu sve prisutni i da nema kraja, evo i ovdje županije gdje se nešto nije realiziralo iz europskih fondova. Ovdje samo na području grada Požege cijeli niz projekata, 250 milijuna eura na razini Požeško-slavonske županije, realiziranih projekata. Osim Požeške kuće, u sklopu projekta Požeške bolte rekonstruira se i adaptira gradski muzej, a na tome, kažu iz grada, neće stati. Pohvalili su se sredstvima koje je Požega dobila iz mehanizma integriranih teritorijalnih ulaganja. Snažan je to razvojni instrument kroz koji će u Požegu stići 18 milijuna eura. Zahvaljujući takozvanom ITU mehanizmu, obnovit će se glavni trg i izgraditi podzemna garaža. Najavili smo da će i Požega dobiti svoj ITU mehanizam, što uistinu evo s ponosom ponovno danas ističem kao veliko razumijevanje Vlade Republike Hrvatske prema sredinama poput Požege, dakle gradova koji su sjedišta županija, a koji su kotač zamašnjak zapravo gospodarskog razvoja cijele županije. To je za Požegu izuzetno vrijedan projekt, jer Požeški barokni trg je još jedan od rijetkih baroknih trgova koji su očuvani u izvornom obliku u Europi, tako da evo, ovaj mehanizam je omogućio da Požega napravi za neko buduće vrijeme projekt kroz kojega će riješiti ono što naravno svojim sredstvima i iz nekih manjih izvora nikada ne bi mogla. ITU mehanizam, naglasio je ministar Erlić, gradovima omogućuje realizaciju projekata koji će podići kvalitetu života na višu razinu. Vidjeli smo danas i ovaj trg, izniman, prekrasan, barokni, koji će se evo uz pomoć tih sredstava isto tako urediti, da vjerujemo da će izmijeniti lice Požege i da će se nastaviti jedna pozitivna transformacija koja se dešava u Požeško-slavonskoj županiji uz pomoć europskih fondova zadnjih 10 godina. Uz već realizirane projekte razgovaralo se u Požegi za ministrova posjeta i o višegodišnjem financijskom okviru te budućim ulaganjima u to područje. Ako znamo da je Hrvatska iskoristila onu svoju prvu punu omotnicu višegodišnjeg financijskog okvira 14. i 20. i da smo tada na raspolaganju imali 10 milijardi eura, a znamo da sada imamo kroz Nacionalni plan oporavka i otpornosti i novi višegodišnji financijski okvir 25 milijardi eura, onda se zapravo samo možemo zamisliti koji su to projekti koji će se u budućem periodu realizirati na području Požeško-slavonske županije. Ovdje postoje ljudi koji se bave europskim fondovima, koji su specijalizirani s tim znanjima, što je vrlo važno, o tome smo razgovarali na samom sastanku i kako Vlada, odnosno ministarstvo, može pomoći da se i kroz određene oblike sufinanciranja, kroz određene oblike drugih
potpora pomogne da apsorpcija sredstava i što viši priljev sredstava ove krajeve bude što efikasniji i što bolji. Osigurano je, kako kaže, nikada više sredstava za područja s razvojnim potencijalom, a to će dati novi optimizam, novi standardi, nova radna mjesta. Vjerujemo da će od toga ponajviše koristi imati upravo županije koje spadaju u regiju Panonske Hrvatske, odnosno Slavonije, Baranja i Srema prije svega, jer su to područja kojima je ta potpora potrebna i siguran sam da će ta sredstva koja smo osigurali kroz pregovore s Europskom komisijom, koja su negdje oko 2 milijarde eura samo za tu namjenu, dakle podrške razvoju, biti novi podstrijeh u desetljeću koje je pred nama. Da je Hrvatska prosperirala od ulaska u Europsku uniju potvrđuju, naglašava ministar, i statistički podaci. U 10 godina samo iz fondova kohezije, u koji nije uključena poljoprivreda, realizirano je više od 12.500 projekata diljem Lijepe naše. Hrvatska je, ističe, dobila više nego što je uplatila, a očekuje se cjelokupna makroekonomska stabilnost te daljnji rast. S područja Virovitičko-podravske županije odobreno je 8 projekata vezanih za pripremu projektno-tehničke dokumentacije za projekte u području digitalne transformacije i zelene tranzicije iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Ukupna vrijednost odobrenih projekata je nešto veća od 850 tisuća eura, no ulaganja u projektnu dokumentaciju će generirati više od 500 milijuna eura novih investicija u zeleno i digitalno. Virovitičko-podravskoj županiji tako je odobrena priprema projektno-tehničke dokumentacije za projekt izgradnje nove energetski učinkovite zgrade gimnazije Petra Preradovića u Virovitici, a grad u Virovitici priprema tehničke dokumentacije za izgradnju treće osnovne škole s dvodjelnom sportskom dvoranom te dokumentacije za projekt Virovitica digitalni i pametni grad po mjeri građana. Grad Slatina iz ovog će natječaja pripremiti projektnu dokumentaciju digitalne transformacije grada pod nazivom Smart City Slatina te uspostaviti centar za sprečavanje i upravljanje rizicima. Općina Nova Bukovica izradit će idejno rješenje informacijskog sustava za integrirano upravljanje e-uslugama i digitalnom poslovanjem općine, a općina Čačinci energetski će obnoviti zgrade općine i Doma kulture. Na natječaju Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije prošao je i projekt Virovitičke komunalne tvrtke Virkom, kojim će povećati kvalitetu usluga vodoopskrbe kroz digitalizaciju sustava, detekcijom kvarova i očuvanjem kvalitete vode. Trideset-osmogodišnjakinja iz Pitomače nedavno je putem internetske društvene mreže pronašla oglas za apartman u Tučepima, pa je uplatila nekoliko stotina eura kao polog za rezervaciju smještaja. Kako je osoba s kojom je dogovarala smještaj prekinula svaku komunikaciju, odlučila je provjeriti profil s ostalim korisnicima internetske društvene mreže i saznala da je lažan. Sve su učestaliji ovakvi oblici prijevara na internetu, pa policija upozorava sve koji smještaj na moru pronalaze na takav način da budu oprezni i provjere identitet ponuditelja apartmana. Kako se zaštititi od takvih modernih prijevara, doznaje kolegica Hana Peternel. O internetu i modernoj tehnologiji danas govore i mladi i stari. Uz pozitivne strane moramo istaknuti, nažalost, i one opasnije. Internet prijevare postale su tako svakodnevica. A o internetskim prijevarama reći će nam nešto policijski službenik za kibernetičku sigurnost. Dobar dan, službeniče. Evo, recite nam za početak s kakvim se primjerima najčešće susrećete, a tiču se internetskih prijevara. Dakle, što se tiče naše policijske uprave, mogu navesti pa nekih 5 do 6 oblika tih kaznenih djela prijevara počinjenih putem informacijskih tehnologija s kojima se mi najčešće susrećemo, koja imamo evidentirana. Znači, u prvom redu spomenuo bih takozvane investicijske prijevare. Znači, ovdje se radi o tome da počinitelji stupaju u kontakt sa građanima, obećavaju im vrlo visoku materijalnu dobit kroz ulaganje najčešće kriptovalutama, a zatim i nekakvim drugim dobrima kojima se može trgovati putem interneta, kao što su plemeniti metali, nafta, dionice i slično. Tu navode žrtve
da pomisle da one stvarno ulažu nekakve novce, jel, u trgovanje, a zapravo im na nekakvim lažnim investicijskim platformama prikazuju njihove uplate, njihovu dobit, a u konačnici njihova uplaćena sredstva prebacuju na sasvim nekakve druge račune, nekakve druge lokacije. Kad žrtve shvate da su prevarene, jel, tu se prekida svaka komunikacija. Zatim idući oblik bi bile takozvane romantične prijevare, gdje počinitelji doslovce vrebaju na društvenim mrežama osobe koje su sklone preko interneta recimo započeti nekakvu romantičnu vezu i tu u vrlo kratkom vremenu ubijede žrtvu da su njih dvoje u nekakvoj romantičnoj vezi, čak predlažu nekakav neposredan susret, odnosno da počinitelj dođe u posjet kod žrtve, ali pri tome od žrtve traži da joj ona posudi novce za putne troškove, jer iz nekog razloga su osobna sredstva tog počinitelja blokirana. Sad tu se navode razni razlozi blokade. Najčešće se tu počinitelji lažno predstavljaju kao, ne znam, visoki dužnosnici američke vojske koji su u nekakvim međunarodnim misijama u raznim zemaljama trećeg svijeta, i to zapravo vrlo često bude razlog navođenja te blokade novčanih sredstava, jer kao oni u trećim zemljama ne mogu podići svoje novce. Tu kada im žrtve uplate novce i kada više ne mogu izvući od njih, prekida se također komunikacija. Evo, još bi mogao spomenuti jedan oblik prijevare koji je ovako dosta aktualan u vrijeme turističke sezone. Znači, vi na društvenim mrežama imate više raznih neformalnih grupa gdje građani traže smještaj, iznajmljivači nude. Tu se naravno infiltriraju i počinitelji koji se lažno predstavljaju kao iznajmljivači, nude smještaj onako po dosta povoljnim uvjetima i od građana unaprijed traže da im se uplate sredstva za rezervaciju. Kad se ta sredstva uplate, također, evo, opet se ponavljam, prestaje daljnja komunikacija, a žrtve tada shvaćaju da niti je to pravi iznajmljivač, niti uopće na toj lokaciji koja je ponuđena za smještaj nema iznajmljivanja, evo, apartmana. Evo, to bi bili nekakvi oblici s kojima se najčešće susrećemo. Evo, recite nam, što bi građani trebali znati o internet prijevarama prije nego što sami postanu žrtve istih? Pa evo, ja mogu pozvati sve da povremeno poprate pa i novinske portale i web stranicu MUP-a, web stranice i drugih nekakvih i financijskih institucija i velikih oglašivača, odnosno velikih oglasnika kao što je Njuškalo, velikih web shopova, jer tu često znaju biti nekakve objave koje baš upozoravaju na nove oblike prijevare, daju se smjernice za samozaštitu. Zatim, uvijek budite sumnjičavi prema identitetu osobe koja vas kontaktira putem interneta. Jel, tu stvarno može biti bilo tko. Nikad ne žurite sa bilo kakvim uplatama, uvijek si dajte vremena, ne znam, dovoljno je svega nekoliko minuta malo provjeriti po internetu, već možete doći do spoznaje da li je nešto legitimno, odnosno stvarno ili lažno. Jel? U redu, evo, još nam recite kako i kome se građani mogu javiti ako shvate da su postali zapravo žrtva prijevare? Pa tu bih naveo dvije najvažnije institucije. To smo mi kao policija, jel? Znači, uvijek se možete obratiti ili osobno u nadležnu policijsku postaju prema svom mjestu prebivališta ili pozivom na 192 ili već ako znate broj telefona u svoje lokalne policijske postaje. Ali bih naveo i da se građani mogu obratiti i svojim bankama, jel? Pogotovo ako se radi o nekakvim kartičnim uplatama. To u smislu pokušaja povrata sredstava koja su uplaćena. Znači, uvijek vi možete pokušati podnijeti nekakvu reklamaciju, pa eto, ako uspijete, super, ako ne, nažalost.
U redu, hvala vam puno na razgovoru. Ostaje nam još pogledati vremensku prognozu. Sutra će, kažu meteorolozi, biti sunčano, popodne ponegdje uz malu na oblaku. Vjetar na kopnu uglavnom slab, duž obale mjestimice umjeren jugozapadni, krajem dana i jugoistočni. Najniža jutarnja temperatura zraka u unutrašnjosti će biti od 15 do 20, na Jadranu uglavnom između 20 i 25, a najviša dnevna od 31 do 36 Celzijevih stupnjeva. Zbog daljnjeg porasta temperature, biometeorološke prilike će u našoj zemlji biti nepovoljne, a noćni odmori san otežani. Meteoropati i kronični bolesnici se upozoravaju da se pridržavaju savjeta liječnika te izbjegavaju suvišne napore. Uz laganu prehranu treba konzumirati dovoljno tekućine i obavezno se zaštititi od UV zračenja. Nešto povoljnije očekuje se na istoku zemlje i u Dalmaciji. U srijedu će biti sunčano i vrlo vruće uz južinu, a u noći na četvrtak na kopnu je moguć poneki pljusak, uglavnom u Međimurju i Hrvatskom Zagorju. U četvrtak je izgledan postupni porast na oblake na sjevernom Jadranu i u unutrašnjosti popodne i osobito u noći na petak uz pljuskove s grmljavinom, lokalno i izraženije, ta vjerojatnost grmljavinskog nevremena. U petak postupno smirivanje, na kopnu i smanjenje vrućine. U srijedu će zapuhati umjeren do jak jugozapadnjak na Jadranu i jugo, a u četvrtak će okrenuti na sjeverni vjetar, dok će na sjevernom Jadranu jugo u noći na petak okrenuti na buru. Prognozom završavamo današnji dnevnik. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji, i do sutra. Lijep pozdrav!